sa on dotakne, da nas on ohrabri, oblikuje, utješi, možda i prekori, ali zasigurno on sve što čini, čini sa svojom nebeskom ljubavlju. Pa još jednom dobrodošli. Ljeto još nije na izmaku, iako su se malo oblaci navukli i par stupnjeva je manje, ali blizu je kraj svemu, pa tako i ljetu, ali znate, žalit ćemo se vrlo skoro kako nije više vruće nego je možda hladno. No, takvi smo mi, nije nam uvijek jednostavno i doista ove vrućine nisu možda više toliko ni uobičajene jer prelaze 35, ali meteorolozi su najavljivali da će biti tako. Da li je to globalno zagrijavanje ili nešto drugo, vidjet ćemo. Naši će glazbenici doći i povesti nas za trenutak u slavljenju, a ja imam jednu uvodnu kratku riječ, jedno pitanje iz jednog psalma, psalma 13. Četiri puta se ovdje, primijetit ćete, postavlja pitanje dokle. I možda i sami imate za svoju životnu situaciju, svoje životne okolnosti, pitanje pred Gospodom dokle. Evo što psalmist kaže, vrlo je kratak psalam, nećemo ga cijelog ni čitati, samo prva dva retka. Ta dokle, Jahve, dokle ćeš me zaboravljati? Dokle ćeš skrivati lice od mene? Dokle ću nositi bol u duši, tugu u srcu obdan i obnoć? Dokle će se dušmanin dizat name? Malo neobično pitanje, ali itekako aktuelno. Možda se i sami nalazite, a nadam se i snalazite u ovakvome pitanju. Psalmi Davidovi, a znamo da je Gospod pomagao u Davidova teška vremena i da mu je pomogao da pretvori te teškoće i svoje probleme u pjesme, psalme, koje mi danas imamo na raspolaganju čitati i ne samo čitati, vjerujemo da je to duhovna snaga po Duhu Svetome, da zadre i da nam pomogne u našim teškoćama, u našim, da li progonstvima, pustinjama, možda još uvijek neodgovorenim molitvama, pitanjama i nedoumicama, bilo kakvoj vrsti teškoća. Svi mi imamo određena pitanja, a ovo je zanimljivo pitanje dokle. David se i sam morao suočiti sa svojim osjećanjima, sa svojim okolnostima i evo do čega je došao. I Gospod ne mari ako mu postavimo bilo koje pitanje. Tu se mi ne moramo previše brinuti. David je bio zabrinut što neprijatelj čini i možda još zabrinutiji što Gospod ništa ne poduzima. Jeste možda i sami u takvoj nekad situaciji. Jel da? Okolnosti postaju sve teže, još više moliš, još više poduzimaš sve što znaš da treba, a onda se čini kao da Gospod još uvijek ne odgovara na molitvu. I samo da vas utješim i potaknem da pitanje dokle nije griješno pitanje. Pitanje dokle je sasvim korektno i konkretno pitanje, ali ako imamo ispravan stav srca. Znate da je u 6. poglavlju Otkrivenja stoje oni mučenici koji pitaju također pred Gospodom, pred njegovim prijestoljem, pa dokle, Gospode? I onda Gospod odgovara, strpite se još malo dok se ne napuni mjera oni koji također prolaze kao i vi. Povremeno se osjećamo možda napušteni, povremeno je naš pogled zamagljen, povremeno se jednostavno dobro ne osjećamo, povremeno su okolnosti malo kompleksne i teške i zato je dobro znati da je preopasno prepustiti se samo osjećanjima, iako su osjećanja važna, ali ona znaju biti dosta prijetvorna, promjenjiva, nestalna, nepouzdana i znamo što Jeremija kaže za srce, da je podmukli od svega, jel da, pa se ne možemo ni u svoje srce do kraja prepustiti. Ima jedna sekvenca tamo iz Postanka, znate onu poznatu priču o Josipu i njegove obitelji, i Jakov, otac, je, kad je čuo da je sin Šimun ostao kao taoc u Egiptu, znate što je rekao? Što se sve to na mene svaljuje? Ja vjerujem da je to isto pitanje koje nekad sami kažemo, jel da? Što se to sve na mene svaljuje?
Ali on je imao zamagljen pogled, nije znao da je Gospod već pred kraj njegova rješenja, da Gospod u stvari vodi sve na dobro, da Gospod nije zaboravio i zanemario, nego samo je malo drugačije vodio kroz neke i teškoće i onda je slavno doveo do cilja. Ne da je Šimun tamo bio zatočen, ne da se neka teškoća samo tako svalila na njega, nego je Gospod koristio teškoću da spasi ne samo njegovu obitelj, nego da nahrani cijelu naciju. Pa dozvolimo Bogu i kada pitamo možda za naše dokle, da nas dovede do te točke do koje je i David došao. Znate, na kraju i odmah kad je on to rekao, ispjevao ovaj psalam i postavio to pitanje, nisu se odmah okolnosti instant sve promijenile. Ali se promijenio njegov stav, približio se Bogu i mogao reći na kraju ovog 13. psalma, Gospode, a to bih volio da ja i vi možemo zajedno reći, ja se u tvoju dobrotu uzdam, nek mi se srce raduje spasenju tvome. Amen. Tako neka bude. Hajde da ustanemo sada i slavimo Gospoda, pa i sa našim pitanjima dokle i možda sa ponekom neodgovorenom molitvom ili dilemom. Gospod se nije promijenio, Isus je isti jučer, danas i do vijeka. I neka nas On mijenja, ne na gore, nego da idemo na visine i da ga proslavimo. Amen.
Thank you.
ljubav da sam život je moj. Ja ti zahvaljujem i srca prepuno, jer tvoja ljubav pravi me.
za ovu zadnju zajedničku pjesmu pokupit ćemo dobrovoljni prilog. Just a hope.
Slava Bogu. Hajde da zajedno se pomolimo i blagoslovimo ovog brata koji danas ima rođendan. Bogu zahvaljujemo za glazbenike koje vodi i koordinira. Oni su nam blagoslov preko godine, uvijek, zar ne? Hvala Bogu za tu različitost i za sav taj trud uložen. I evo, zajedno ćemo Gospodu uputiti zahvalnicu i molitvu. Nebeski Oče, hvala ti za našeg brata Zdenka, hvala ti što si ga podario zajednici da služi i da tvoje ime uzvisuje i hvala ti za sve glazbenike koji nam tako služe i blagoslivljaju nas i dovode nas još više tvoju prisutnost, da čujemo riječi, da ih osjetimo i da tebe slavimo i tebi se klanjamo. Blagoslovi našeg brata, podari mu uslišenje njegovih molitava i neka radost, mir bude nad njim i hvala ti za prekrasne putove koje ti imaš za svakoga od nas. Pomozi nam da ih ostvarimo sve do kraja, tvoje planove koje su dobri. U Kristovo ime, amen. Amen. Izvolite, zauzmite vaša mjesta. Svakako Bogu zahvaljujemo za brata Ištvana Anđela Pištu. Za njega smo molili na molitvi od 9 do 10 dolje. Ako niste bili skoro na molitvi od 9 do 10, zabranjeno nije, pozvani ste svi. I ne dajte da okošta sistem navika, pa da se nešto prekriži unaprijed, odakle bi mogli crpsti sa vrela i blagoslov i pomoć od Gospoda. Sestra Sanja je u bolnici, ne znam, mislim da još nije rodila, očekujemo to ovih dana, jel da, se i to dogodi, nešto je povišen tlak, pa molili smo za nju već i na molitvi i sa iščekivanjem ovo cijela obitelj čeka i tu vijest. Imamo prije propovjedi, a danas će nam poruku iz Božje riječi doneti brat Zvonko Kovačević, imamo još jedan radostan događaj, obljetnicu, jedna 50-godišnjica. Pa ću ja zamoliti sestru Katicu i brata Stjepana Jagić, koji ovih dana imaju 50 godina braka, da dođu ovdje naprijed, pa da nam kažu koju riječ, kako to izgleda biti 50 godina u braku. Sigurno se tu može barem jedna enciklopedija napisati iz zajedničkog života, a to je svakako i svjedočanstvo Božje milosti, jer oboje su vjerni, podigli su obitelj, djecu koja su vjerna i služe Gospodu, i to je sigurno isto jedan veliki znak milosti Božje. Pa evo, recite nam možda koju riječ, što vam je na srcu. Pa evo, baš kad ste sad molio za Zdenka, onda mi je došlo to na srce, da sam uvijek imala na srcu iz Jozue, Jozua 24. glava 15. stih, kad je Jozua pitao narod, a danas odlučite kome ćete služiti. A ja i dom moj služit ćemo Gospodinu. I tako, uvijek još dok sam bila mlada, služila sam Gospodu od moje mladosti, uvijek sam želila, danas, sutra, ako Gospod bude imao za mene, da se ja udam i da imam obitelj, ali želim da budemo svi vjerni i da moj cijeli dom služi Gospodu. I hvala Gospodu što je uslišao moje molitve, i da smo svi Gospodu vjerni, da mu služimo, moja djeca i mi, je da je naš dom taj gdje Gospod blagosilja i gdje je svakda on na prvom mjestu. I kad smo jučer imali zajednički ručak, onda nas je Zdenko vodio u molitvi i toliko nas je blagoslovio kroz tu molitvu da sam ja, toliko, bilo mi je tako teško da sam i plakala. I hvala Isusu što je svakda s nama i što nas ne ostavlja i što nam pomaže i uvijek je blizu. A sad ću vam reći malo svjedočanstvo. Kad sam ja bila još isto mlada, onda mi smo se često družili sa starijom braćom, sestrama, sa svima. I onda smo slušali koje kakva svjedočanstva. I onda te mlađe sestre su jednom razgovarale, kaže, znaš, meni su rekli da se ja molim i da mi Gospod otkrije ko će biti moj muž, kog ću ja dobiti za muža.
I a nekada kad sam ja bila mlada, onda je bilo puno djevojaka, a malo mladića. I onda je jedan mladić se sviđa više možda njima, jel? I tako je bilo i u moje vrijeme. I onda ja sam, jedna sestra je rekla, ja sam postila cijeli dan i molila se i kaže, sanjala sam tog i tog brata i za njeg sam se udala. I onda sam ja odlučila, dobro, sad kad sam ja već 20 godina imala, i ja ću. I dan sam uzela post i molitvu. I kad sam uveć išla leć, onda sam si pomislila, Gospode, hoćeš ti meni sada stvarno otkriti u snu ili na neki način ko će biti moj životni drug? I te noći ja sanjam, ide, jel ja imam toliko vremena? Sanjam da ja da idemo sa seljačkim kolima, onda nije bilo toliko auta, nije bilo prijevoza, nego seljačka kola i konji i mladi, puna kola mladih. I ja sjedim kraj njega, a mi zaručeni. Ja ne znam ni kad smo, ali to sam ja tak sanjala. I kad sam se ja probudila, a moje dvije kolegice su rekle da se on njima jako sviđa i da on dobar, a ja baš njega sanjala i on kraj mene i nas dvoje smo zaručeni. I ja mislim, pa kako će to sada biti, kako to je nemoguće. Nisam se ja dobro molila, to je bilo samo tako, došlo u san. Međutim, te jeseni, mi smo kad smo imali omladinski, sve se više zbližili, sve se više družili, pričali i tu se rodila ljubav. I mi smo se zaljubili i u petom mjesecu smo se vjenčali, a u osmom mjesecu smo se već zapravo zaručili, u petom mjesecu, u osmom smo se već vjenčali. E, ali onda šta? Onda dolaze kušnje. Jer kad smo mi krenili, onda je nekad smo izlazili u grad malo prošetati tako. Onda neko vas vidi iz poduzeća gdje radite i tako. Onda mladići se pobune. Đavo se već pobrine i upotrebi ljude, dečke, mladiće. I onda, joj, s kim si to išla, je li ti to dečko? Pa reko je. Kaže, joj, on je spram tebe, njonjo, on je ovaki, on je onaki. Svakake. Pa rekao, ako vama ne valja, meni valja, meni je dobar. A znala sam, točno sam osjećala da je to đavo upotrebio te mladiće, jer oni su mene i prije viđali, ali kad su vidjeli da imam dečka, sad će i oni mene odvratiti nešto. A znala sam da je to opomena meni i da moram biti čvrsta i držati se Gospoda i da mi Gospoda je snage, da ne pogrešim ili da ne bi slučajno izašla s njima ili nešto i onda bi se smijali. I zato moramo danas, savjetujem isto mladima, ko god neka paze, jer kad će Bog radi, tu se đavo isto potrudi i dođe i odmah gleda, oni nastoji da odvrati ljude. A to je bilo prije 50 godina. A gdje danas, kad je to još i gorije i grijeh se više umnožio i prema tome moramo biti vjerni Isusu i služiti njemu. Imaš ti šta za reći? Jedino što mogu reći da za brak nema recepta i da ne možete prepisivati od nas, ali u svemu što mogu reći je Eben Ezer. Da, jel? Imate, vidite, da. Jel gdje bilo je i trnja i nisu samo ruže cvale, ali kad se uzda uz Gospoda i se s Gospodom ide i kad se moli i traži njegovo lice, on pomaže i on je vjeran i on je svakda s nama. A sad ću jednu recitaciju. Sa Kristom na lađi. Kroz životnu buru ovog burnog svijeta mi putujemo s Kristom. On je naša sreća. I naša barka tiho brodi, k pristanišću mirno vodi.
Na kormilu je Isus stao i čvrstu vjeru nam je dao. Moje stado, ne brini se, carstvo Božje daće ti se, jer vjekovi su mnogi prošli i posljednji su dani došli i nevolja svuda vlada. Isus zove k sebi sada. Sin sad oca u smrt tjera, jer u srcu mu nije vjera. Bezakonje svuda novo, nojevo je vrijeme ovo. Izvještaji strašni stižu, narodi se u boj dižu, al vi, braćo, smjelo hajte, na svijet ovaj ne gledajte i k nebu glave podignite, srca svoja pite. Gledajte slavu novog svijeta, gdje spašena će živi četa. Svi će vjerni tamo biti, žive vode s rijeke piti i zapjevat ćemo tamo hvalu na staklenom divnom valu. Srce neće tam da trne, svi će dobit vječne krune, svi će tamo sretni biti, neće više suze liti. Al' ko želi tamo doći, mora prije kroz buru proći, jer koji Krista vjerno gleda, Sotoni se zavest ne da. Nemoj sumnjat, vjeran budi, Isus Kristi život nudi. Čuješ, sestro, čuješ, brate, vjeran budi, to je zate. U srcu nek ti je vjera, jer obećao si slijedit njega. Trpi za njega ako treba, čvršća tvoja bit će vjera. Ko Abraham, Jakov, Noje, nek vjeruje srce tvoje. Ljubi Boga pa i brata, pa ćeš moći proći kroz vrata. Imaj nadu samo Krista, da ti sunce pravde blista. Moli se Bogu u samoći, jer će strašni dani doći. Doće skoro sedam zala, al ti se ne boj, četo mala, Bog će biti naša sila, služimo mu, djeco mila, jer Krist će skoro po nas doći, usred ove tamne i grešne noći. Amen. Ja sam mislio da će sestra Katica to pročitati, ona to sve zna na pamet. Bravo. Jedan mali poklončić, znak pažnje. Naši Pritišančevi su, ja mislim, tu negdje. Oni su naslikali trs Evanđelje po Ivanu 15, poznate retke. I evo neka ovaj trs i ova loza vas podsjeti na to da do kraja ostanete u Gospodinu i On u vama. Tako evo, je, neka ovo bude mali poklon. Pozivamo sad sve da se ustanemo i da Bogu zahvalimo za ovih 50 godina i za ono što je ispred također. Ne gledamo samo natrag, kad gledamo natrag onda Bogu zahvaljujemo, ali ima još. I hvala Bogu, ne znamo koliko, ali želimo do kraja biti vjerni. Zamolit ću brata Zvonka da dođe i da nas povede u molitvi, a svi se pridružimo i uključimo. Aleluja. Dobre naš Gospodine, kako je lijepo vidjeti ovaj bračni par pred svijetim tronom Tvoje milosti i sjećajući se onih dana kada su sklopili savez sa Tobom, kada su kazali jedno drugom da i Tebi Bogu da. I to da stoji do dana današnjega, tako čvrsto, snažno, nepokolebljivo, jer oni koji Tebe ljube, sve im ide na dobro. Imali su poteškoća i problema, kao i svi mi drugi, ali Božja ruka ih je vodila, Božji duh ih je vodio, Božji duh ih je spajao, ljubav ih je spajala u jedno i mi zahvaljujemo, jer možemo svjedočiti 50 godina zajedničkog života, 50 godina služenja Tebi, 50 godina kako su tako vjerni svome Gospodinu i Bogu. I zato ih blagoslivljamo kao zajednica, zahvaljujemo Ti i predajemo ih milosti Tvojoj, da oni i cijeli njihov dom služe Tebi, Gospodinu svome.
da se slavno sveto ime Tvoje proslavi kroz njih. Neka Ti je slava, Gospodine. Amen. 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 Brat Zvonko, vi možete odmah ostati, jer nam donosite poruku iz riječi Gospodine. Kako je dobar Bog naš kojemu služimo, nije li divan? Kada sve ovo promatramo i sve gledamo, brat Damir je prošle godine imao 50 godina, mislim da je to prošla godina bila, jel? Tvojih 50 godina života, ili pretprošla, ne znam više. Ja sam svjedočio u 6. mjesecu o naših 50 godina, kako smo se ja i brat Stevo krstili. A evo sada ponovo 50 godina i njihovog zajedničkog života. Sve smo nekako tu oko 50. I ja Bogu zahvaljujem da sve ono što mi činimo, sve ono što radimo, radimo za slavu, čast i hvalu našega Gospoda. Ne znam je li vama vruće? Jel da je vruće? I meni je vruće. Mislim, kad čovjek gleda i 50 godina dolazimo ovdje napred i nakon 50 godina, ne samo što je vruće, nego vruće, kada god izađemo ovdje na ovo mjesto, znam da trebamo otvoriti svoja usta, da progovorim i prozborim iz te najuzvišenije knjige, iz te Božje svete riječi. I čovjek razmišlja, Bože pomozi mi, da ne kažem ništa što nije od Tebe. Mnogo puta mi pričamo, bude i pljeve, bude svega, znate. Ali ja bih želio da jednostavno govorimo Božju, svetu, istinitu riječ. Riječ koja može mijenjati tebe i mene. Riječ koja nas vodi iz dana u dan u našem kršćanskom životu. I zato tekst koji ću čitati bit će vam možda u prvi mah malo čudnovat, ali vidjet ćete da imam smjer s kojim želim da to nastavim. Naime, ostanite sjediti jer ste dugo stajali. Apostol Pavao piše nam u 15. poglavlju 1. Korinčanima i on kaže ovako: podsjećam vas, braćo, hvala, na evanđelje koje sam vam propovjedao i koje ste prihvatili i u kojem stojite. Po njemu ste na putu spasenja, ako zbilja čvrsto držite riječ koju sam vam kao radosnu vijest navijestio. Osim ako ste lakomisleno prigrlili vjeru. Osim ako ste lakomisleno prigrlili vjeru. Predao sam vam najprije ono što sam primio. Krist je suglasno pismima umro za naše grijehe, da je pokopan, da je treći dan suglasno pismima uskrsnuo, da se ukazao Kefi, potom dvanestorici, zatim se ukazao braći kojih je bilo zajedno više od 500, od kojih većina još i sada živi, a neki su već i pomrli. Potom se ukazao Jakovu, pa onda svim apostolima, a naposljetku ukazao se i meni kao nedonošćetu. Ja sam uistinu najmanji među apostolima, budući da sam progonio crkvu Božju. Milošću sam Božjom ono što jesam, a milost koju mi je Bog dao nije bila bez uspjeha. Naprotiv, trudio sam se više nego oni svi. Ne ja, nego milost Božja sa mnom. Dakle, to mi, bilo ja, bili oni, propovjedamo. To ste vi vjerom prigrlili. Osim da ste lakomisleno prigrlili vjeru, to ste vi, mi, bilo oni, bilo mi, vjerom prigrlili. Mislim da sam dovoljno naglasio ono o čemu želim danas podijeliti nekoliko misli sa vama. Naime, postoji nešto što je često puta u našem životu, lako ćemo mi to. Sve je to tako kako je. Često čujemo, ja sam kršćanin,
I ja poznajem Boga. Ali drugo je pitanje, da li mi stvarno slijedimo Boga, da li mi stvarno slijedimo Isusa Krista? A znam, ja imam Svetoga Duha, šta ćeš ti mene učiti? Pa i ja imam Duha Svetoga, pa ja sam kršten kao i ti, pa Duh Sveti mene vodi. Da li Sveti Duh ima mene i tebe? To je jedno drugo pitanje. Ja imam Duha Svetoga, jer znam onaj dan kada je Bog učinio, onda kada me spasio, to je bilo Duhom Svetim, onda kada me krstio Duhom Svetim, to je bilo Duhom Svetim, ja to znam. Da li danas Duh Sveti ima mene? Ja pripadam toj i toj crkvi. Da li je u tebi, da li si ti i ja hram Duha Svetoga? Da li smo ti i ja crkva? Da li mi jesmo stvarno hram Duha Božjega? Ja jesam, pa pripadam toj finoj, lijepoj crkvi za koju svi u Osijeku znaju, Pentakosta crkva. Znate, ja sam član te crkve, pa znate, ja tamo idem, svake nedelje sam ja tamo. Da li je crkva u meni? To je jedno opet drugo pitanje. Ja vjerujem u Isusa, ali da li ja vjerujem Isusu? To su pitanja mnoga, mnoga na koje bismo mi trebali dati odgovore. I sada, kada razmjetram ovo što apostol Pavao piše, da smo mi, po onome što smo prihvatili na putu spasenja, ako zbilja čvrsto držimo riječ koju sam vam kao radosnu vijest navijestio, osim ako ste lakomisleno prigrlili vjeru. Osim, i što je to što je lakomisleno prigrliti vjeru? Hoću Krista, ali hoću živjeti na stari način. Ja hoću Isusa Krista, ali ja hoću i dalje živjeti onako kako sam živio do sada. Znate, često puta stavljamo neke stvari pod tepih. Ja sada ću kazati nešto, ako sljedeći puta me vidite malo sa čvorugom, onda znate da je to bilo od moje žene. Sjedimo za stol, na kauču, tamo je stolić, i ispod stolića je šta? Šta ima ispod stolića? Tepih, je li tako? Tepih je tamo. I da li su to bila djeca ili smo mi, nešto sjedimo, nešto padne tamo. Pa, tepih je tu, podigne se malo i ta mrvica pod tepih. Znate kako to je? Da se ne vidi, pod tepih. Ja kažem, znaš da ću propovedati jedan put o tome što radim. Naime, ne kuham, ne perem, ne peglam, ali subotom imam tu obavezu, sam si dao da usisavam i da sve to cijeli stan obrišem dole, da sve kompletno to napravim. I onda zna pita, a jel znaš tamo da ispod tepiha? Ba, znam ja, moram ispod tepiha usisati, normalno da se mora usisati, jer znam da je tu i tamo nekad nešto otišlo ispod tepiha. Znate, braćo moje draga i sestre, mi smo osobe koje često puta neke stvari u našem kršćanskom životu želimo onako malo baciti pod tepih. Jedna od stvari o kojem danas samo želim govoriti jeste naše pokajanje. Pokajanje je stvar, pokajanje je trenutak našega života koji je najvažnije od svega u našem kršćanskom hodu sa našim Gospodinom. A mnogo puta danas se to baca pod tepih. Naime, vi koji ste moga oca posjećivali tamo u domu, on je već bio dosadan. Uz posljednje vrijeme, znate kakvi su stari ljudi, 88 godina, ali onda je on stalno trubio, ali znaš kako je to? Ovdje se stalno propovjedao, obratite se, ali ja ne vjerujem, tako kaže. Ja vjerujem, pokajte se, da Božja riječ kaže, pokajte se. Ja sam gledao, pa stari onaj naš Karadžić je prijevod, kad smo ga mi dobili, ja sam bio sav sretan kad sam to dobio. I onda je tamo, na svim tim mjestima gdje je u ovoj Bibliji obratite se, tamo kaže pokajte se. Pa sam gledao, pa vidiš, pa ima taj čovjek nešto što možda ja nisam ni shvatio, ni razumio, a bio mi je dosadno. Znate kako, uvijek je tvoj tebi dosadniji, drugi ga može poslušati, ali kad ja dođem, onda je to sasvim nešto drugo. I onda sam počeo razmišljati. Ovo sam propoved, braćo i sestre, propovjedao, mislim da piše 2001. godine.
I shvatio sam da je to toliko bitno i važno za nas, da i danas nakon 14 godina ponovimo, pa niste jučer čitali Mojsijevu knjigu i prekjučer, pa opet vam je dobra, opet vam je draga, opet nešto novo, novo i novo možete naučiti svega toga. Tako isto i ja želim danas da progovorim o tome što je to lakomisleno prigrliti vjeru, a to znači lakomisleno prijeći preko toga pokajanja koje je toliko važno za svaki kršćanski život. I stoga, ako mislimo da je to tema za naše prijatelje, jeste, to je tema za svakog čovjeka, za svakog prijatelja. Ali ja ću vam reći da je to tema za nas kršćane. Da je to toliko bitna i važna tema za svakoga od nas. Naime, apostol Pavao je propovjedao pokajanje, da je to sveta žalost koju stvara u sebi i to ta sveta žalost treba u sebi sadržavati mržnju prema grijehu, pravedni Boži sud koji je došao na svakoga od nas, želju da se ispravi sve što je krivo. I zato će apostol Pavao u 2. Korinčanima 20.12. pogledajte šta on kaže. Bojim se, naime, da vas slučajno na svom dolasku neću naći takve kakve bih htio i da ćete vi mene naći kakva ne biste htjeli. Da slučajno ne bude među vama svađe, zavisti, nabrušenosti, suparništva, kleveta, ocrnjivanja, objesti i nereda. Bojim se da me moj Bog, kada ponovo dođem, ne ponizi kod vas i da ne moradnem oplakivati mnoge od onih koji su prije sagriješili, a nisu se pokajali, ovdje kaže obratili, nisu se pokajali od bludne i raspuštene nečistoće koju počiniše. Apostol Pavao tu jasno želi kazati svima nama, tebi i meni, da je to pokajanje koje je toliko bitno i toliko važno. Često i prečesto se sluša, dolazi nam puno ljudi ovdje, pa kažu, predalo se tamo kad sam ja propovjedao, došli su naprijed, došli su 50 ljudi, 30 ljudi, svi su primili Isusa Krista i on ode sretan i radostan. I često puta ja razmišljam, gospodine, zašto si mi dao da neke stvari vidim? Pa i ovdje nekada neko dođe od braće i poziva one koji još ne poznaju Krista. I onda izađu ljudi koji su već 5, 10, 15, 20 godina obraćeni. I on sada dođe i moli, on ne zna normalno, i on moli molitvu pokajanja. I taj čovjek koji je trebao davno, davno moliti tu molitvu, osjećati što znači biti pokajan i što znači biti da se pokaje, on zajedno s njim ponavlja to, to i to. I onda misli, gospodine, ta osoba tako je lakomisleno prigrlila vjeru. Tako je lakomisleno prigrlila ono što je nauk, što je temelj kršćanskog života. Pa tolike godine, pa zar još nismo mogli čuti ovo propovjedanje o pokajanju? Zar nismo još tolike godine mogli čuti propovjedanje o vječnom životu, o ovome, onome, o razno raznim stvarima? Pastor će ispropovjedati dušu o mnogim stvarima i onda će neko doći i pitati najosnovniju stvar. Najosnovniju stvar. To su osobe koje lakomisleno prigrle vjeru. Toliko lakomisleno da oni jednostavno nemaju taj osjećaj. Znate, djela Svetoga Duha i djelo, nikada ti ljudi ne iskuse djelo Duha Svetoga u svome životu, zato što se nikada ne kaju nad svojim prijestupima i nad svojim grijesima. Mi smo mnogo puta, ja i sebe tu stavljam, krivi što ljudima nudimo spasenje bez pokajanja. Mnogo puta kaže, samo kaže vjeruj, vjeruj i bit ćeš spašen. Vjeruj i bit ćeš spašen. I to je lijepo i neko dođe onda ga rad, mi se želimo se predati, da molimo molitvu pokajanja. I moli smo molitva pokajanja i nema je više nikada u crkvi, nema ih u zajednici više nikada. Što se dogodilo? Tako lakomisleno prigrliti vjeru. Sjećam se davno, moji braće se ovdje jedan sjetiti.
Odlazio je u dom jedne vjerne obitelji gdje muž nije bio vjeran. I kada je došla bolest, kada je došlo povuci, potegni, sada hoćeš li predati svoj život Gospodu, hoćeš li moliti molitvu pokajanja, da, hoću, izmolio je molitvu pokajanja i brat daje svjedočanstvo kako je čovjek došao Gospodinu i izmolio molitvu pokajanja i predao svoj život Isusu i onda kasnije čujemo nje. Prizdravio, šeta po gradu, nijedan put nije došao Bogu da zahvali. Nijedan put nije mogao doći da kaže ovdje pred ljudima, braćo, draga i sestre, vi ste sada moja braća, ja sam doživio Isusa Krista, ja sam doživio u cijelim svojim srcem. Pa nije ni čudo. Gospodin izlječi onih 10 gubavaca. Koliko se došlo od njih vratiti? Pa je to moguće? Pa je to moguće? Pa zamislite, čovjek gubav. I kaže, idi se, pokažite se svećenicima. I oni na putu idu, oni dožive iseljenje. I nema više gube. Pa kome da zahvališ? Pa kome da zahvališ? Pa to su upravo ovi ljudi koji lakomisleno prigrle vjeru. To je toliko jeftino, to je toliko lagano. Pa kakvi, nema nikakvih problema. Pa Isus je ljubav, pa Bog je ljubav, pa ona prašta sve naše grijehe. Pa što god ja učinio, on tako sve prašta. Ali znamo da Bog prašta sve grijehe. Davidu je Bog oprostio, ali David se jako, jako kajao. David je došao, ridao pred svojim Bogom. U njegovim psalmima, kada čitamo, možemo vidjeti koliko je on uvidio što je učinio pred svetim licem svojega Boga. I Bog mu je zaista sve oprostio. Gdje su danas suze pokajanja? Gdje je to u mom i u vašem životu? Gdje je to u životu onih koji će se sutra, ili govorili smo o krštenicima, gdje je to da su prihvatili vjerom Isusa Krista, da su ga prihvatili cijelim svojim srcem? Ja znam, mi smo se obratili. Nismo još bili kršteni, ali molitve iz naših usta su išle. Mi smo se molili, mi smo tražili lice Gospodnje. Jednostavno, kada si upoznao Isusa, onda nema niko da te kaže, ti trebaš moliti, ne trebaš moliti. Ma ti želiš moliti, ma ti želiš Bogu kazati hvala, ma ti želiš Bogu kazati hvala ti jer si me izbavio iz ovoga u čemu sam ja bio. Hvala ti što sam bio slijep, a sada vidim. Hvala ti što si mi ti otvorio put tamo gdje puta nije bilo. Ja hoću, ja znam što sam bio do sada. Bio sam slijep, ali sada vidim. Bio sam takav, ali sada više nisam. Jer me je prihvatila ljubav mojega Gospodina. I zato ga želim proslaviti, zato mu želim iskazati štovanje i zahvalnost. Znate, Bog nas je sve stvorio sa osjećajima. Svaki od nas koji smo bili u ovome svijetu, svaki od nas je grešnik i vezan je silama pakla. Nakon što ga dotakne Sveti Duh, on mora osjetiti duboku žalost. On mora osjetiti duboku žalost nad onim što je činio u svome životu. Ako ga je dotakao Duh Sveti i kada se kaje za svoje grijehe, on jednostavno mora osjetiti tu duboku žalost zbog grijeha čijem je žalostio svoga Gospodina. To je abeceda, ali jedna vrlo, vrlo teška riječ za svakoga od nas, braćo i sestre, to se mora dogoditi i u meni i u tebe. Ako sam nekoga ožalostio, možda i ne znam da sam nekoga ožalostio, ali ako bi mi neko došao i kazao, brate, tvojim postupkom si me ožalostio, onda je moje da idem i da kažem, žao mi je, zaista mi je žao, nisam znao da sam te ožalostio, nisam znao da sam to i to tebi učinio, molim te, oprosti mi, molim te, daj da naš odnos bude i dalje onakav kakav bi trebao biti kao braće i sestara. Što je pokajanje? Božja riječ nas uči da je to zaokret za 180 stupnjeva. To znači, išli smo jednim pravcem, sada smo se okrenuli i ne tu stali. To je problem. To je problem. Okrenemo se, čujemo riječ,
Ta riječ tako divno govori, ta nas riječ upozorava, ta nam riječ govori više od bilo čega drugoga i mi se okrenemo i sada stojimo ovdje. Brate i sestro, mi koji propovjedamo i vi koji jeste, mi smo dužni te ljude uhvatiti sada za ruku i kazati sada kreni naprijed. Ne stati. To je smisao pravog pokajanja. To je smisao onoga okrenuti se, potpuno se okrenuti i ne tu stati, nego krenuti dalje putem za Isusom. To znači osjećati grižnju savjesti. Ono što smo nekada učinili u svom životu, Gospodine, ti si toliko milosti bio i meni si to oprostio. Oprostio si mi sav moj prijestup i sav moj grijeh. Doživjeti samo prijekor radi grijeha koji smo učinili. Onaj koji se ne pokaje i ne kaje, on ne razumije uopće da je on živio u grijehu, da je on živio u zabludi, da je on živio u ropstvu, da je on živio kao onaj koji je bez Boga na ovome svijetu. I sada, kada je upoznao Isusa Krista, kako da ne zahvaljuje Bogu, kako da ne kaže hvala ti jer si me izbavio od svega onoga što sam ja radio. Pokajanje je htjeti, pokajanje je željeti, jednostavno željeti promijeniti taj smjer. Želja cijeloga srca promijeniti taj smjer. I kada razmišljam o tome, onda moram reći, mi mnogo puta pitamo tko će se krstiti. Za mene je osoba koja je doživjela Isusa Krista, ona mora trčati. Ona mora trčati. Brate, ja želim, ja sam shvatio, ja sam shvatila, ja sam doživjela promjenu, ja želim učiniti ono što će sada biti. Ja želim jednostavno doći i učiniti zavet sa mojim Gospodinom. Ja ne želim čekati. Najgore je čekati onaj koji je doživio Krista, koji je doživio spasenje, i onda mora čekati dugo dok bude kršten da bi primio svetu večeru. To sam ja doživio. Ali mi smo to željeli. Ti moraš, brate, dragi moj prijatelju, željeti i trčati pastoru, trčati starješinama i kazati ja sam na toj i toj, tamo i tamo, jedna sestra mi je svjedočila, ja sam doživjela spasenje svoje duše. Ja želim to kazati u krštenju. Hajde da me poučite, hajde da me naučite i tako dalje. Neka Bog nama svima otvori naše oči da možemo vidjeti što to sve znači. Naime, jedan Božji sluga, davno sam čitao njegovu knjigu Kako je propovjedao Spurgeon, to je davno, ti si možda znaš za tu knjigu, ja? Ili možda i vi neke znate. Veliki Božji čovjek kaže, ja ću pročitati to što je on rekao, o potrebi pokajanja je rekao ovako, vjerujem da još uvijek postoji pokajanje, puno žalosti, iako se u posljednje vrijeme malo o tome govori. Nadam se da moj stari prijatelj, pokajanje, nije mrtav. Očajnički sam zaljubljen u pokajanje. Ono je blizankinja vjere. Ne shvaćam mnogo vjeru suhih očiju i znam da sam došao Kristu suznim putem križa kad sam po vjeri došao Golgoti. Bilo je to s velikim jecajima, priznavajući svoje prijestupe i žudio pronaći spasenje u Isusu i samo u Isusu. To kaže jedan veliki Božji čovjek. I onda nastavlja. Danas svjedočim da imam daleko veću žalost zbog grijeha, žešće mrzim grijeh, imam oštriju spoznaju zloće moga srca, negoli kad sam došao Isusu Kristu. Rastemo. Onda smo trebali pokajanje, ali i danas mi također trebamo pokajanje. Ono što činimo što nije dobro, moramo biti svjesni da se moramo pokajati. Žalost radi grijeha neprestana je lagana, tiha kišica koja kod uistinu spašenog čovjeka traje čitav
život. On je uvijek ožalošćen što je sagriješio, nikada neće prestati žaliti dok sav grijeh ne nestane. To je istina Božje svete riječi. Lakomislenost, brate i sestro, lakomisleno prigrliti vjeru. Onaj Šimun, kada se kao obratio, kada je vidio apostole kako stavljaju ruke i ljudi primaju Svetoga Duha, onda je on rekao da bi i on to tako želio, to što imaju oni, da bi imao i on. I onda šta kaže apostoli, a Pavao što im kaže? Da to pročitamo u Djelima 8.18. Da ne parafraziram. Kad Šimon vidje da se Duh Sveti daje polaganje apostolskih ruku, ponudi im novca. Dajte i meni, reče, da on tu vlast, da onaj na koga položim ruke primi Duha Svetoga. Neka ide u propast tvoj novac zajedno s tobom, odvrati mu Petar. Jesi vjerovao da dar Boži možeš steći novcem? Ti nemaš ni dijela, ni prava na ovo, jer srce tvoje nije pravo pred Bogom. Ti si lakomisleno prigrlio vjeru. I sada, jedan put bih htio dati novac da bi dobio ovo što Duh Sveti daje svojim slugama i svojim sluškanjima. Zato se odvrati od te svoje zloće i moli Gospodina da bi ti oprostio tu namisao srca tvoga, jer vidim da si otrovna žuć, bezbožni okovi. Molite radije vi za mene, Gospodine, odvrati Šimun, da me ne snađe ništa od onoga što rekoste. Ne vidim da su molili za njega, ne znam. Dva apostola, oba apostola, pošto su posvjedočili i propovjedali Božju riječ, vratiše se u Jeruzalem, propovjedajući radosnu vijest mnogim samarijskim selima. To je čovjek, to je osoba koja lakomisleno prigrli vjeru. Ti lakomisleno uhvatiti i mislimo, to je nešto što ja mogu imati, to je nešto što je tako dobro, to je lijepo za mene i to je ono čime ću se ja moći ponositi. Mnogi, kaže nam Božja riječ, koji su Isusa slušali, mnogi su koji su bili njegovi učenici. Šta nam kaže tamo? Mnogi od njih rekli su tvrdi ovo govor. Tko to može slušati? I otišli su i nisu ga više slijedili. To su ljudi koji su lakomisleno prigrlili vjeru. Koji su tako mislili, joj kako nam je lijepo sada, idemo za jednim čovjekom koji čini čudesa, idemo za čovjekom koji kad smo gladni daje nam kruha, idemo za čovjekom koji jednostavno kad trebamo dati porez, on kaže bazi tamo i uzmi stater iz one ribe i evo date porez. Imamo čovjeka, ne moramo se bojati kada je bura na moru, imamo osobu koja je uvijek sa nama. I tako je to bilo lijepo. Ali kada je počeo govoriti velike istine, kada je počeo govoriti o svome tijelu, kada je počeo govoriti tko on jeste, što će sve biti od njega, ko ne jede tijela sina čovječega i ne pije krvi, njegove nema života u sebi, tvrd je to govor, tko to može slušati? I oni ga napuštaju i više ne idu za njim. Ljudi koji lakomisleno prigrle vjeru su bili Ananija i Safira. Znate? Pa kada oni svi daju, pa i mi ćemo dati. Pa oni se pokazuju kako sve to daju, pa hajmo i mi. Ananija, šta misliš? Safira, pa dobro, hajde da napravimo, da se pokažemo i mi kako smo i mi nekako darežljivi, kako dajemo. Ali neko od njih kaže, pa ali zadržimo malo i to iza sebe. Znate taj događaj. Hvala Bogu da Bog ne radi danas kao što je bilo u tom trenutku. Bog je pokazao u tom primjeru, ali ne radi danas sa nama tako. Kada bi radio, ja ne znam, da li bi se našli neko od nas ovdje. Ali znamo na koji način je Bog pokazao
koliko je važna njegova istina, koliko je važna njegova riječ, koliko je važno to kako su prihvatili svoga gospodina, kako su prihvatili vjeru, da li su se pokajali kada su došli u dom gospodnji, da li su se pokajali kada su postali članovi crkve, da li je to pokajanje u njima stvorilo nešto značajno, nešto veličanstveno, nešto divno. Nije, zato jer su oni lako misleno prigrili vjeru. Znate, ljudi koji lako misleno prigrili vjeru uvijek prave probleme. Uvijek prave probleme u životu zajednice, u životu braće ili sestara. Tit nam, apostol Pavao Titu piše ovako. Pardon. Ima naime mnogo buntovnika, brbljavaca i zavodnika, osobito među obrezanima. Njima treba zatvoriti usta jer unesrećuju cijele obitelji, učeći radi prljavog dobitka. Ono što se ne smije, reče jedan od njih, njihov vlastiti prorok, krećani su uvijek lažljivi, zle živine, besposleni trbusi. Ovo je svjedočanstvo istinito, zato ih strogo karaj, da budu zdravi, u vjeri i da ne prijanjaju uz židovske bajke i zapovjedi ljudi koji istini okreću leđa. Čistima je sve čisto, a onima koji su okaljani i nevjernici ništa nije čisto, nego su im okaljani i razum i savjest. Tvrde da poznaju Boga, a djelima ga neću. To su odurna, buntovna i ni za kakvo dobro djelo sposobna stvorenja. To su osobe koje prave probleme, to su osobe koje prave poteškoće, to su osobe koje su lakovjerne prigrlili vjeru. Međutim, naglasio sam i ovaj drugi dio ovoga što sam čitao, a to je, dakle, to mi, bio ja, bili oni, propovijedamo, to ste vi vjerom prigrlili. Braćo i sestre, tamo smo lakomisleno prigrlili vjeru, a sada, kao djeca Božja, kao otkupljenici Božji, kao oni koji znamo što je evanđelje, kao oni koji znamo što je abeceda, mi sada vjerom prihvaćamo Boga. Mi sada vjerom prihvaćamo zajednicu. Mi sada vjerom prihvaćamo evanđelje. Mi sada vjerom prihvaćamo jedan drugoga. Vjerom prihvaćamo svoga brata i svoju sestru. Zato jer smo zaista nanovo rođeni. Zato jer naš put zaista je okrenuo se za 180 i krenuli smo dalje. I sada mi našom vjerom, vjerom koju nam je Bog dao, prigrlimo svoje brata, prigrlimo ono što je do nas. Prigrlimo Krista, prigrlimo gospodina Boga. Znate, Bog nas želi iz stanja lakomislenosti uvesti u to drugo stanje. Vjerom zagrliti Boga. Apostol Petar je iskusio to jako dobro. Znate, njegovu situaciju. Znate kako mu je Gospod rekao, prije nego pjetao zapjevati, i pute ćeš mi se odreći. Znate kako je to sve prošlo, čitali ste mnoge i komentare, vjerojatno po tom pitanju. Ali nešto što je najvažnije u svemu ovome, jeste da kada je Petar to čuo, Petar je briznuo u plač. Petar je shvatio što je učinio. On je shvatio da je ožalostio svoga gospodina. On je shvatio da je učinio veliku pogrešku prema onome koji ga je pozvao kao ribara, prema onome koji je rekao ostavi sada svoje mreže i hajde, ti ćeš biti ribar ljudi. On je ožalostio samo Božje ime. On je ožalostio najboljega koji mu je bio najbolji prijatelj. On je strašno onda patio. Ja vjerujem da je trčeći tamo onim u ulicama Jeruzalima ili bilo gdje da je to bilo, jecao je i plakao je i jednostavno je trebao isplakati to što je učinio, to što je zanijekao ime svojega gospodina.
I sada je vjerom prihvatio. Sada je vjerom prihvatio i to se vidi po onome kada je došlo na dan pedesetnice. Kako je snažno propovjedao, kako je snažno govorio, koliko je uspjeha imala njegova propovjed. Zakej, dođi. Brzo siđi dolje, Zakeju, tamo sa onoga drveta. Danas mi valja biti u tvojoj kući. Danas dođe spasenje ovoj kući. Zašto? Pa zato što je on pokajao se za svoje grijehe. Gospodine, ako sam koga zanio, znao je da je zanio. Ja ću vratiti koliko? Četverostruko ću vratiti. Sve ću to dati. Jednostavno, vidio je koliko je griješio u svome životu. Vidio je što je bio. Da nije bio ljubljen od drugih naroda. I on je jednostavno kazao, ja hoću da to činim i da četverostruko vratim. Tamničar koji je bio, kada je doživio sve ono, kaže da je on veseleći se sa cijelim svojim domom. Danas je došlo spasenje ovom domu. Danas je došlo spasenje ovoj kući zato što se stvarno pokajao za svoje prijestupe i za svoj grijeh. Apostol Petar propovijeda na dan pedesetnice, kaže njega koga ste vi bezbožnici rukom razapeli, Boga je uskrisio. I kada su to čuli, duboko se u srcu potresoše te rekoše. Ljudi, braćo, pa što da onda činimo? Da li nas nekada neka propovijed ili nešto drugo kada dođe, jednostavno potrese nas u duhu, u srcu našem? Da kažemo, Bože, što da sada radim? Bože, pokaži mi što mi je činiti. Pokaži mi kako i na koji način da se ja sada ponašam. I čujmo šta kaže ovdje Božja riječ. Pokajte se i neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za proštenje grijeha i tada ćete primiti dar Duha Svetoga. Pokajte se. Pokajte se za svoje prijestupe. Ivan Krstitelj je govorio. Šta je govorio? Približilo se vrijeme. Pokajte se i vjerujte evanđelje. Približilo se. Zašto bježite od gnjeva koji dolazi? Rodite rod dostojno pokajanja. I nemojte kazati mi imamo to, to, to. Nego rodite taj rod. Rod dostojan pokajanja. I svi, kaže Božja riječ, što su prigrlili vjeru. Vjerom prigrlili crkvu, vjerom prigrlili Krista i svi te koji su vjerom to prigrlili, kaže nam ovdje riječ gospodnja, bijahu jedno srce i jedna duša. Kad ćemo postati jedno srce i jedna duša? Kad ćemo svako od nas kazati da, to je moj brat, to je moja sestra, to je moja zajednica u kojoj sam se zaista nanovo rodio, u kojoj pronalazim svoj mir, pronalazim sve ono što mi je potrebno za moj daljnji kršćanski život. I sada da na kraju samo kažem, u Evanđelju po Mateju u 24. poglavlju 42. i 41. stih. Ipak mislim da sam tu. Da. Tko je dakle onaj vjerni i razboriti sluga koga je postavio gospodar na služinčati svojom da im daje hranu u pravo vrijeme? Blago onome sluzi kojega gospodar njegov kada dođe nađe da tako čini. Zaista kaže vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim, ali ako zli sluga u svom srcu kaže, moj gospodar neće doći zadugo i počne tući sudrugove, te jesti i piti s pijanicama, doći će gospodar njegov u dan kad se ga ne očekuje i u čas koji ne poznaje, pa će ga strogo kazniti i odrediti mu sudbinu među licemjerima gdje će biti plač i škrgut zuba. To je osoba koja lako misleno prigrli vjeru.
Neće moj gospodar još zadugo doći, možeš raditi ovo, možeš raditi ono, pa ja ću se pokajati na kraju, ja ću se pokajati kad bude ono zadnje bilo, pa Bog je tako milosti, Bog je moj dobar, neće doći, ali doći će gospodar toga sluge i kada bude ga našao, šta kaže, da će dobiti ono što je zaista i zaslužio. I na kraju, samo da kažem da je pokajanje promjena uma. Nemamo vremena o tome puno govoriti. Međutim, neki je čovjek imao dva sina i pristupi prvom, pa mu reče, sinko, hajde i radi danas u vinogradu. On mu odgovori, idem gospodaru. Tada pristupi drugom, pa mu isto tako reče, a on mu odgovori, neću. Međutim, ovdje kaže ovako, idem gospodaru, ali taj prvi ne ode. A drugi kaže, neću. Ali kasnije promijeni odluku i ode. Koji od ove dvojice izvrši očevu volju? Posljednji odgovorimo, reče Isus. Zaista kaže vam, carinici i bludnice pred vama su na putu u kraljestvo nebesko. Dođe naime Ivan k vama putem pravednosti i vi mu ne vjerovaste, a vjerovohom u carinici i bludnice, a vi videći to niste se poslije pokajali tako da bi mu vjerovali. Promijeniti pravac puta i promijeniti svoj um. Mnogo puta kažemo neću, ali ipak hoću. Jednostavno idem, učinit ću ono što mi Bog govori. Braćo i sestre, znam da je jako vruće i meni je vruće. Ali znam jedno, da je ova tema neiscrpna tema. Da je ovo nešto što nas mora potaknuti na razmišljanje. Što nas mora potaknuti ne samo na razmišljanje, nego i na činjenje, nego i na akciju, nego i na djelo. I to je toliko bitno i važno za one koji dolaze gospodinu, za nas koji smo tolike godine već ovdje, da ta tema je zaista neiscrpna i mi je moramo provoditi u svom životu i tako iz dana u dan ići sve bliže i bliže svome gospodinu. Neka dragi Bog svima nama otvori duhovne oči da možemo vidjeti njegov naum, ono što on ima za svakoga od nas, a to je on želi dobro svima nama i on želi sve zajedno blagosloviti. Neka mu je slava i čast. Amen. Meni je Gospod u oči službe progovorio ovih dana upravo o ovoj temi. Brat, drago mi je da je brat Zvonko poslušan duhu gospodnjem otvorio ovu temu. Ja sam kanio isto vrlo skoro nešto govoriti na tu temu. I stvarno, pitanje je vrlo, vrlo duboko. Hoćemo li dozvoliti da budemo samo površni, zadovoljiti se sa time da budemo plitki kršćani, da budemo samo lakomisleni? Ne mora se to samo odnositi, za neke se zasigurno odnosi na obraćenje, ali za stvari kako živimo, što radimo, što gledamo, što ne činimo. Možda je to pitanje mlakosti. Da li možemo, da li želimo, da li smo spremni dozvoliti Bogu doista tih 180 stupnjeva, taj zaokret, tu promjenu. Ne samo ostati na kozmetici, da malo stavimo flaster na savjest, nego da damo Bogu mjesto toliko da se stvari vide, da, što brat Zvonko kaže, ne moraš uvjeravati nikoga za abecedu, da gori vatra u nama. Gospod nas na to poziva, bit će nam sigurno bolje, ne lakše, ali bolje što smo Bogu bliže. A Bog nas na to poziva u ovim vremenima. Hajde da jednu minutu samo posvetimo, da damo Duhu Svetom prostora da nam govori u savjest, u srce, u misli. Koje je to područje koje mi trebamo? Moje područje nije vaše područje nije nekog trećeg. Nek nam Gospod autentično progovori, dajmo mu mjesta. Nemamo sada, mogli bi doista puno o tome, ali to je domaća zadaća za svakoga. Dajmo Bogu mjesta i dajmo evo sada jednu minutu njemu da nam govori.
Gospodine, želimo biti vjerni i poslušni sluge, ispunjeni duhom, ljudi koji vrše volju Tvoju i koji ne žive uzalud. Pomozi nam da tu snagu pokajanja možemo živjeti autentično, duboko, Tebi na slavu, u Kristovo ime. Amen. Amen. Pođimo u miru Božjem. Amen.